predstavnici medija. Danas najavljujemo početak javnog savjetovanja sa zainteresiranom javnošću, a vezano za donošenje prijedloga zakona o proglašenju Vukovara mjesta posebnog domovinskog pijeteta. Naime, Vukovar ima posebnu važnu ulogu u hrvatskoj povijesti, uspostave samostalne, neovisne, suverene i demokratske države i predstavlja simbol otpora, žrtve i zajedništvo u domovinskom ratu. Vukovar ima iznimno važno simboličko, u mnogim vidovima prijelomno pa i sudbonosno mjesto u povijesti današnje hrvatske države, osobito u formiranju modernog hrvatskog kulturnog i nacionalnog identiteta. Iskustvo i značenje Vukovara 1991. nadilaze lokalnu i nacionalnu razinu, pa je on ujedno i europski i svjetski fenomen. Hrvatski je narod, zahvaljujući ustrajnom otporu vukovarskih branitelja, kao i zbog kataklizmičkih razaranja i ljudskih stradanja koje u Europi nisu zabilježeni od završetka Drugog svjetskog rata, prepoznao Vukovar kao simbol otpora, hrabrosti, domoljublja, zajedništva, požrtvovnosti. Vukovar je postao simbol mlade hrvatske države i borbe hrvatskog naroda i hrvatskih građana za slobodu, nacionalnu samostalnost i teritorijalnu cjelovitost.